Drama nema za cilj riješiti problem. Drama ima za cilj Dobar dan, ja sam Ognjena, dobrodošli na moj kanal Umjetnost življenja. Idemo vidjeti u čemu je razlika između funkcionalnog i disfunkcionalnog odnosa i općenito funkcionalnog pristupa u životu i disfunkcionalnog pristupa, jer ovim želim nekako dati smjernice kako možete prepoznati destruktivne obrasce već na samom početku, što može vam pomoći malo možda pogledati u svoje odnose, a kako bi ti odnosi bili bolji, kako bismo gajili zdravije odnose, koliko su kvalitetni naši odnosi, bitno će utjecati na i kvalitetu našeg života i radost u našem životu, a svi smo tu kako bismo bili radosni. Prije nego što krenemo, hvala vam što ste tu i hvala vam što me pratite. Slušajte reklame do kraja. Možete me počastiti, super, zahvala. Mali gumb dolje desno, a ako trebate individualnu pomoć za individualni rad, javite mi se na mail. Znači, funkcionalni i disfunkcionalni odnosi. Sama riječ kaže, znači funkcionalni, znači funkcioniraju, znači imaju neki tijek i zapravo ne zapadaju u neke destruktivne obrasce, destruktivne spirale. Ono što je po meni možda najjasniji pokazatelj je li odnos funkcionalan ili disfunkcionalan, odnosno je li sam princip funkcioniranja funkcionalan ili disfunkcionalan, je zapravo pristup problemima. Kod funkcionalnosti mi imamo jedan vrlo jasan, vrlo logičan, linearni tijek. Znači, mi imamo uzrok i imamo posljedicu i vrlo je jasno kako to ide. Znači, vrlo je jasan tijek od uzroka do posljedice. Drugim riječima, imam problem, tražim rješenje, napravim rješenje, došla sam do rješenja i idem dalje. Znači, mi imamo linearni tijek. Primjer bi bio, vrijeme je ručka, trebam kuhati, nestalo je plina, znači problem je nema plina. Koja su moguće rješenja ovog problema? Mogu otići, kupiti plin, a mogu naručiti dostavu plina. Znači, odaberem jedno ili drugo, šta mi je izvodivije, šta mi je lakše, šta mi je bolje, napravim, dobila sam plin, problem je riješen, znači imam plina i mogu kuhati. Znači, vidite linearni tijek. Kod disfunkcionalnog pristupa nemamo ovaj linearni tijek, nego mi od tog problema u biti ili bježimo ili ga projiciramo. Projekcija je zapravo isto bijeg od problema i na taj način mi stvorimo dramu. Ako se vratimo na ovu situaciju plina, znači trebam kuhati, nema plina. I onda znate kako obično nestane plina kad smo zvali goste ili kad je nedjelja i slično. I onda šta osoba radi? Umjesto sagledati, ok, šta su mi mogućnosti, šta bi bilo rješenje ovog problema, osoba počne dramiti. Evo, uvijek nestane plina nedjeljom. Šta ću sad? Ne znam koja pumpa radi. Da li radi dostava plina? Jesam ti rekla da kupiš plin? Jesam ti rekla da uvijek moramo imati rezervu plina? I šta ćemo sad? Naravno, ova drama može ići u jako puno smjerova i ona se može jako produbljivati. Jer stvorimo konflikt, jer taj neko ko je možda trebao kupiti plin možda mora ići nekamo u tom trenutku, pa ne može sad kupiti plin, pa onda bude zašto ti meni, nisam ja tebi rekao, zašto uvijek radiš problem tamo gdje ga nema, peci u rolu, ali ja sam mislila kuhati ovo, ne možeš. I vidite kako smo mi stvorili dramu, ali šta je tu suština? Nije tu suština taj konflikt. Nije tu suština drama. Suština tu je da inicijalni problem koji je u biti jednostavan se ne rješava, radi se sve ostalo osim rješavanja problema. Ironija je da sve ovo ostalo traži mnogo više energije, mnogo je napornije, mnogo je zahtjevnije od jednostavnog rješavanja problema. Znači, ne samo da se ne rješava, na ovaj način se problem i produbljuje i zapravo ovakvo postupanje uopće nema neku logiku. Međutim, ako mi gledamo da je tu
da tu nije cilj riješiti problem, nego je tu cilj stvoriti i produbiti dramu. Tu se može onda primijeniti zakon logike upravo na to. Znači, ja problem ne želim riješiti, nego želim biti u drami. Zašto? Zato što drama je siguran bijeg od problema. Na ovaj način se sve jako komplicira i uvijek kod disfunkcionalnog pristupa mi imamo komplicirano, za razliku od funkcionalnog pristupa koji je uvijek jednostavan. Posljedično, kod funkcionalnog pristupa nama je u pravilu uvijek sve jasno. Imam plin, nemam plin, kupit ću plin, kupila sam plin, riješila sam stvar. Vrlo je jasno što se događa. Kod disfunkcionalnog pristupa mi imamo vrlo zbunjujuću situaciju jako brzo. Znači, kuham, nemam plin. Zašto nema plina? Rekla sam ti prekjučer, opet ideš na nogomet. Oduvijek je to tako, nikad me ne slušaš. Znači, tu je vrlo zbunjujuće šta je tu situacija. Zašto? Zato što je ulaskom u ovu dramu se zapravo skrenuo fokus sa stvarnog problema i zapravo stavio se fokus na dramu. Svaka drama zapravo funkcionira u trokutu i to ću sad samo ovako informativno reći. Mi u svakoj drami imamo progonitelja, spasitelja i žrtvu. U ovom situaciji plina, znači žrtva je ta žena koja je ostala bez plina, međutim ta žena koja je ostala bez plina postaje progonitelj kada optuži muža nikad ne kupuješ plin, jesam ti rekla da to napraviš. Tu se stvara konflikt, onda ta osoba znači može isto preći u progonitelja, nisam ja ti uvijek ovako, onda ona prelazi u žrtvu, razumijete? Tu jako lako mi sa strane možemo upasti u dramu u ulozi spasitelja. Pa dobro, nemojte se svađati, evo otići ću ja to riješiti. I mi mislimo da smo pomogli time što smo otišli kupiti taj plin. Međutim, drama ostaje zato što ta žena može opet biti progonitelj i opet optužiti muža. Vidiš, meni u ovom braku meni treba susjed doći pomagati. Tu se muž može povući i postati žrtva ili može postati isto progonitelj i onda ako se on jako razljuti, onda se ona može povući i postati žrtvo, početi plakati. Vi mislite da ste učinili dobro djelo, donesete taj plin, a došli ste u kuću gdje ona plače, on ne zna šta bi i vi se pitate kako se ovo dogodilo. Drama nema za cilj riješiti problem. Drama ima za cilj održavati dramu, jer sve dok održavamo dramu mi ne rješavamo problem. Jer vi kad pogledate u ovoj situaciji, oni koji su stvorili dramu uopće nisu riješili problem. Ali ste vi se uvukli u dramu time što ste htjeli napraviti nešto jako dobro, međutim vi ste bili spasitelj, ali ste spasitelj u toj drami. I ako se ovo ponavlja, vi možete otići u onu ulogu žrtve i reći pa dobro, šta god napravim nije dobro, niko me ne razumije, niko ne vidi moju dobrotu. Ako vas to počne iritirati, onda možete postati progonitelj i reći ma dosta mi je svega, naporni ste svi, ne mogu vas gledati. Razumijete? I onda ako ta druga strana pređe u ulogu žrtve, vi ćete opet preći u ulogu spasitelja. Šta ovo zapravo znači? Jel vidite kako se i ovaj razgovor zakomplicirao? Drama je uvijek gotovo izvan naše kontrole. Zašto? Zato što mi uvijek, ako je drama, uvijek imamo nesvjesnu dramu, ali s druge strane mi imamo svjesnu odgovornost. Izaći iz drame je zapravo vrlo lako, a to znači preuzeti na sebe, svjesno preuzeti odgovornost. A preuzeti odgovornost znači upitati se što sam ja tu učinila, zašto ja to činim i što je zapravo cilj svega ovoga. I ako imamo dovoljno svjesnosti i sreće, postavimo pitanje šta je tu inicijalni problem bio. Tako da, čak i ako se nađete u situaciji da vas osobe uvlače u dramu, možda najbolji štit je reći šta je problem, znači kada vas neko napada, ili kada vam neko pristupa kao žrtva, ne nametati ili volontirati ja ću ovo i ono, kao što je bilo u ovom primjeru ja ću donijeti plin, nego postaviti pitanje kako ti mogu pomoći. Zašto? Zato što vi kad postavite pitanje kako ti mogu pomoći, vi na trenutak
zaustavite tu osobu i šansa postoji da će ta osoba se vratiti na ono pitanje inicijalnog problema i na taj način vi možda čak i izvučete osobu iz drame. Ne dopustite da se drama dogodi, ali ono što je sigurno, vi ne ulazite u dramu. A držim da prvo, znači, jedan funkcionalni pristup je u svakom slučaju i ugodniji, i ljepši, i jednostavniji, i jasniji, i uzrok radosti. Zašto? Zato što se ne zadržavamo u problemima. Dok je disfunkcionalni pristup nas zapravo drži u drami, drži nas dalje od problema, međutim, to što mi ne rješavamo probleme, to ne znači da će problemi nestati. Mi im samo dajemo prostora da ovako lijepo se rastu i razvijaju. Kao ono kada, recimo, zamjesite kruh pa on raste. Tako i mi malo ignoriramo probleme, zabavimo se dramom, potrošimo energiju na dramu i onda kad se okrenemo, a problem je mnogo veći. Znači, rješavajte probleme odmah. To je najlakše i najjednostavnije. A signal da možda upadate u neke nefunkcionalne obrasce je vrlo jednostavan. Jeste li zbunjeni? Je li vam jasno? Ako vam nije jasno, razjasnite kako ne biste upali u dramu. Zašto? Zato što je život mnogo ljepši bez drame. A ja vam želim lijep i radostan život. Evo, ako vam treba pomoć na tom putu, javite se za individualne konzultacije. Svakako vam hvala na vremenu, hvala vam na ovom razgovoru. Odslušajte reklame do kraja. Super zahvala, mali gumb dolje desno. A do sljedećeg razgovora budite mi zdravo, dobro i veselo. Ćao!